Здравия gledatelj. Šetnji sam priroda. Vidite, bagrem. Prelijepo miriši. Punje pčela, znači pčele idu na bagrem, bagrem u med. Po meni, ja mislim da nema ništa ljepše od mirisa bagrema. Ovo je nas preljepo, zvati se on. On uvijek miriše, ali jedan period u godini, ne znam točno koji. Jer mjesec on toliko miriši da se osjeti na, pa možda i na više od 100 metara. I onda kad to bude, ja odem u šumu ili neka druga mjesta. Gdje ima bagrem od drveća i sjedim. A nekad i sa otima. Eto što vi mislite o bagremu, recite. Vam se sviđa to drvo miris. Komentirajte, pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.